Hvala Nela, sve vas srdačno pozdravljam i zadovoljstvo mi je razgovarati o temama u kojima Hrvatska još nije postigla onaj prag zaštite i ostvarenja ljudskih prava za koji se nadam da će se desiti u našoj zemlji. Ono što, slušajući vas i u vrlo zanimljivim izlaganjima, puno mi prolazi kroz glavu razmišljajući zapravo o tome, pogotovo prvu govornicu, gospođu Rossignol, koji su zapravo razlozi takvom svim tim poteškoćama koje se javljaju na putu abolicionističkih modela zakonodavnog okvira u zemljama. I doista je teško pronaći odgovor. Ako sjednemo u nekakav vremeplov, vrlo kratko uvodno, i u nekakvu davnu, ne znam, 48. godinu i u opću deklaraciju o pravima čovjeka koju je donijela Generalna skupština Ujedinjenih naroda, naprosto mi se nameće da krenem sa tim člankom 1, jer je davno donesen, a kaže: sva ljudska bića rađaju se slobodna i jednaka u dostojanstvu i pravima, ona su obdarena razumom i sviješću i trebamo jedni prema drugome pristupati i postupati u duhu bratstva, dodala bih i sestrinstva, ali sa istim smislom. Znači, od te 48. danas do 2001. Danas je 2001. godina. Što se to događa u društvima koji su stekli određenu svijest, imali strašno iskustvo stradanja, rata i onda uzlet i zamah u nekakvim postavljanju standarda zaštite ljudskih prava, da niz desecima godina kasnije zapravo efikasno ne provode konvencijska jamstva, iako je zapravo iskustvo pokazalo da se niz drugih konvencija nadovezao na ovu opću deklaraciju, zato što se vidjelo i uočilo da je potrebno posebnu pažnju posvetiti pravima žena, posebnu pažnju pravima djece i tako dalje u odnosu na određene ranjive skupine. Hrvatska danas nema abolicionistički model, iako nevladina organizacija Centar za žene žrtve rata, Rosa i Nela i druge žene koje rade u udruzi se dugi niz godina zalažu, argumentiraju svoje razloge, pišu prijedloge za promjene zakona svim nadležnim ljudima koji jesu u poziciji moći da provedu takve zakonodavne promjene. I ono što meni kao stručnjakinji što uočavam je, zalažući se kada se zalažete za izmjene pravnog okvira i dajete neki napor da se oni poboljšaju, često ako ste i odbijeni, dobijete određene odgovore, određenu argumentaciju zašto ste odbijeni. Problematika prostitucije i promjena kaznenog zakona u Hrvatskoj, iako ih se šalje kontinuirano svaki puta kada su prijedlozi izmjena i dopuna kaznenog zakona, ne nailazi na nekakav argumentirani odgovor tijela državne vlasti zbog čega mi to ne prihvaćamo promjene kaznenog zakona onako kako su neke zemlje već uvele i što se pokazao kao jedan, pa neću reći uspješan model, ali kao ostvarenje jednog principa koji proizlazi iz svih načela, svih konvencija koje smo kao zemlja ratificirali. Hrvatska već dulji niz godina zapravo ima jednu zakonodavnu regulativu koja vrlo uspješno kažnjava žene u prostituciji, manje uspješno sankcionira one koji organiziraju prostituciju, a uopće ne kažnjava korisnike usluga. Centar za žene je proveo jedno, meni osobno, vrlo zanimljivo istraživanje sudske prakse na način da se kroz 5 godina ušlo vrlo konkretno u sudske spise svih nadležnih sudova koji se bave ovom problematikom na određenom području teritorijalnom Republike Hrvatske, i onda su nas informacije, kao što smo gledali ovu statistiku koju ste prije govorili, zatekle ili
možda ne zatekle, ali svakako osvijestile dubinu problema koji mi kao društvo imamo, jer smo uočili, kada smo vidjeli represivni odgovor države vezano za problematiku prostitucije, da u 5 godina je provedeno, na primjer, čak 841 postupak vezano za problematiku prostitucije, od toga 97,92% u odnosu na žene u prostituciji, koje su vrlo uspješno procesuirane, koje su kažnjene bezuvjetnim zatvorskim kaznama, kratkim, kako bi se nadomjestilo ono lišavanje slobode do kojeg je došlo, znači kao nekakav kompromisni odgovor države, ali zapravo bezuvjetna kazna zatvora, a u istom tom razdoblju provedeno je samo 50 postupaka u odnosu na, pazite, ovih 841, 50 postupaka za kazneno djelo podvođenja, znači one koje organiziraju prostituciju. Tu su izrečene uvjetne kazne, niti jedna bezuvjetna kazna, a niti jedan korisnik usluga nije kažnjen. U spisima, kada smo prolazili, ti korisnici usluga nazivaju se nepoznatim osobama, primjerice, nepoznatim osobama u sobi 111 ili pak nepoznatim osobama na poznatoj adresi. I sada kada pogledamo rezultate istraživanja, koje je bila žarka želja ponoviti ponovo, ali nas evo pandemija i ova ograničenja malo usporavaju u ovoj nakani koja će sigurno biti ponovno aktualizirana, da vidimo kako aktualno stoje ovi podaci, ali prema prikupljenim podacima je zapravo vrlo jasno da mi kao društvo ne odgovaramo na problem prostitucije na onaj način kako nas obvezuju konvencije i kakav je zapravo minimalni standard poštivanja ljudskih prava žena. Moja iskustva i zalaganje za abolicionistički pristup proizlaze iz neposrednog rada sa ženama koje su bile u prostituciji. Većina njih je identificirana kao žrtva trgovanja ljudima. Ja tim ženama pomažem svojim stručnim znanjem kroz organizaciju Centra za žene žrtve rata ROSA, koja ima doista kao nevladina organizacija holistički pristup ženama i program rane pravne intervencije u smislu pružanja efikasne pomoći tim ženama. I ono što mi se, neovisno o različitim pričama, činjeničnim supstratima, kako mi to zovemo, svih tih nevolja koje na kraju završe u opisu inkriminacije na kaznenom sudu, ono što je zajedničko svim tim ženama je zapravo da su u prostituciju ušle kao maloljetnice ili vrlo, vrlo mlade osobe. Ono što im je zajedničko je da su sve bile bez adekvatne roditeljske skrbi, neke iz domskog smještajnog sustava, da su vrlo često proživjele prvo seksualno nasilje zlouporabom povjerenja i kao nasilje unutar obitelji, da su nakon toga bile vrlo često iskorištavane iz pozicije moći korisnika usluga, koji ujedno i organizira prostituciju te djece ili mladih žena. I ono što je meni interesantno kada razgovaramo o tome kako bi se trebalo zakonodavno riješiti odnos prema prostitucije, da apsolutno sve te žene nakon uspostave procesa odnosa povjerenja, a odnos povjerenja je proces jedan na kojem udruga kao prvo gradi svoj odnos sa ženama, pa onda na taj način im omogućuje pristup stručnjacima koji će imati holistički pristup i nastaviti raditi na tom odnosu povjerenja. Ono što je meni interesantno je da su sve te žene svoje odgovore o tome zašto su u prostituciji produbljivale nakon uspostave odnosa povjerenja, od onog početnog kojim zadržavaju nekakvu svoju autonomiju i pokušavaju reći da su tu dobrovoljno jer eto je to njihova odluka, do vrlo iscrpnih iskaza o tome
kako zapravo su ponižavanje trpjele, kakvo nasilje su trpjele, iskazivanja o proživljenoj traumi, o snažnim osjećajima poniženosti, straha, nasilju, zdravstvenim problemima koje trpe, neke PTSP koje trpe. I onda kada sve to skupa dovedem u vezu sa pojmom radnog odnosa, seksualnih radnica i te jedne tendencije i pokušaja da se na taj način razgovara o ženama u prostituciji, ja to niti na koji način kao pravnica, kao osoba koja se bavi zaštitom ljudskih prava ne mogu povezati čak niti sa načelima radnopravnih zakona koji opet polaze od pretpostavke zaštite dostojanstva radnika u radnom odnosu, čuvanja časti i ugleda, znači nekih kategorija koji u ovoj problematici o kojoj mi govorimo ne postoje i niti u dodirnim točkama. Hrvatska je dobila i povremeno, ne samo što je potpisala konvencije koje obvezuju da promijeni svoju zakonsku regulativu, ona dobiva povremeno i snažne iskaze zabrinutosti od tijela koji prate uspostavu zakonske regulative. SID-ov odbor je 2015. dakle prije 6 godina iskazao zabrinutost zbog toga što se protiv počinitelja trgovanja često podnose optužbe za kazneno djelo podvođenja umjesto za trgovanje ljudima i preporučio je Hrvatskoj da razmotri mjere demotivacije potražnje za prostitucijom. Ja se danas 2021. znači 6 godina kasnije pitam što smo mi kao zemlja poduzeli doista u skladu sa preporukama SID-ovog odbora 2015. godine da demotiviramo potražnju za prostitucijom. Imamo paralelno, u tom cijelom razdoblju, paralelno imamo demotivacijske prijedloge koje daje primjerice Centar za žene žrtve rata ROS, koji su usmjereni na promjenu članka 157 našeg kaznenog zakona na način da se uvede kažnjavanje osoba koje koriste spolne usluge i to neuspješno. Svaki puta, kod svakih izmjena i dopuna kaznenog zakona, znači imamo nevladinu organizaciju koja motivira tijela državne vlasti da poštuju preporuku SID-ovog odbora i to se ne događa. Par godina kasnije desio se također jedan slučaj koji je od osobe u prostituciji, djevojke u prostituciji, završio pred Velikim vijećem Europskog suda za ljudska prava. Slučaj SM protiv Hrvatske i presuda iz lipnja 2020. godine, znači od prošle godine, kada je žena, mlada djevojka sa svim ovim zajedničkim uvodnim momentima što sam rekla, znači ranjiva osoba, maloljetna, iz domskog sustava, neodgovarajuća roditeljska skrb, završila u prostituciji, bila procesuirana u Hrvatskoj sa potpuno drugačijom, blažom odnosno ona je bila oštećenica u kaznenom postupku sa puno blažom inkriminacijom, a i tako je donesena oslobađajuća odluka, da bi slučaj završio na Europskom sudu za ljudska prava, pa u konačnici i pred Velikim vijećem Europskog suda za ljudska prava, koji je u tom predmetu donio niz važnih utvrđenja vezano za problematiku prostitucije i trgovanja ljudima i pojma ropstva, koje opet imamo i u onoj općoj deklaraciji iz 48. ali evo ponovno raspravljamo o tome i 2000. i 2001. godine. Iako je iznijela izuzetno važna utvrđenja presuda, nekako mislim da je, čini mi se barem, takav dojam imam, da prolaze ispod radara tijelima državne vlasti koji još uvijek imaju prijedloge na svom stolu, ne samo oni u sustavu zakonodavne vlasti, jer je zakon kazneni potrebno mijenjati, nego i stručnjacima u sustavu izvršne vlasti, kao i ljudima u sustavu pravosudne vlasti, stručnjacima u sustavu pravosudne vlasti, vezano za provođenje učinkovite istrage, vezano za ispravnu kvalifikaciju kaznenih djela, kojom se neće pogodovati onima koji potiču prostituciju ili rade nasilje ili trguju ljudima.
Slušajući vas, evo, meni bi doista bila sjajna stvar kada bi netko i od sudionika ovog našeg razgovora koji je u poziciji mogućnosti utjecaja na promjenu zakonodavnog okvira čuo veliku važnost potreba promjena u hrvatskom pravnom sustavu, oslanjajući se na vaša iskustva i na vaša zakonodavna rješenja, prilagodio ta rješenja hrvatskom zakonodavnom sustavu i proveo promjenu kaznenog zakona uz istodobno micanje odredbi koje mi imamo u prekršajnim zakonima, a temeljem kojeg se još uvijek omogućuje kažnjavanje osoba u prostituciji. Tema je vrlo interesantna, vidim po načinu, zbog niza predrasuda i stereotipa i lobiranja za neke druge modele, slažem se da je izuzetno potrebna edukacija, izuzetno potrebna baratanje sa stvarnim i pravim činjenicama, podacima, kako ne bi dolazili u zablude, i nadam se doista da će zaživjeti ovaj abolicionistički model. Moram također kazati da sam kao odvjetnica pogotovo imala uvide i u situacije problematične vezano za djecu bez pratnje tražitelja azila, gdje prema podacima Ministarstva unutarnjih poslova svojedobno u Hrvatskoj je jedan dio tih osoba nestao na teritoriju ili nestao je naprosto, ne znam gdje. Postojala su određena upozorenja da dio tih mladih ljudi, djece bez pratnje, završava u prostituciji, i to su sve zapravo vrlo alarmantni pokazatelji koji upućuju i na postojanje organiziranog kriminala koji najvjerojatnije pogoduje otežavanju ovakvih dobrih i sjajnih zakonodavnih rješenja, i nadam se da će razgovori poput ovoga i druge inicijative doprinijeti da se u Republici Hrvatskoj stvori jedan bolji pravni okvir koji će pratiti jamstva konvencija i našeg Ustava na koncu konca i omogućiti ravnopravnost i međusobno poštivanje koje je temelj napretka društva. Hvala vam.